Poštovane građanke i građani Varaždinske županije. Zovem se Siniša Miličić, rođen sam prije 51 godinu u Varaždinu. Kandidat sam Hrvatskih laburista, stranke rada za župana Varaždinske županije. Jedan sam od utemeljitelja Hrvatskih laburista, a na političku aktivnost ponukala me bahatost pojedinih političara i pretvorbenih tajkuna, te sporost i neučinkovitost svih razina vlasti. Proteklih 20 godina svjedočili smo uništavanju hrvatskog gospodarstva, zatvaranju proizvodnih pogona, velikom povećanju nezaposlenosti i općem porastu siromaštva. Varaždinska županija slovila je kao industrijsko razvijeno područje gdje je svatko mogao naći posao, a danas, da bi preživjeli, građani moraju skupljati plastične boce i prekapati po kantama za smeće. Hrvatska je prije godinu i pol dobila koalicijsku vladu, čime je stvorena takozvana vertikala jedne vlasti. Iako su sve poluge u njihovim rukama, rezultata nema. Obećavali su investicije u industriju, turizam i zdravstvo. Jedni rezultat je prazna blagajna i dug prema njihovim privatnim partnerima. Svjestan sam činjenice da smo u teškoj i dubokoj krizi, ali to ne znači da odnosi u društvu ne mogu biti pravedniji. Kao sindikalni aktivist imam dobar pregled nad stanjem u gospodarstvu. Dok s jedne strane imamo veliki broj nezaposlenih, oni koji imaju sreću da rade preopterećeni su poslom i slabo plaćeni. Bez velikih investicija, uz male poticaje te uz obostranu poštenu suradnju sa gospodarstvenicima, može se brzo zaposliti veliki broj radnika. Posebnu pažnju posvetit ću poslodavcima, jer kad bi se u svakom registriranom poduzeću ili obrtu zaposlio samo jedan novi radnik, nezaposlenost bi se istog trena prepolovila. Sve su se dosadašnje vlasti zaklinjale u obrazovanje, međutim nije se previše vodila briga gdje će se mladi i obrazovani zaposliti. Nakon dugotrajnog i skupog školovanja završili su na burzi rada, a oni sretni ili spretni napustili su Hrvatsku. Sredstva iz županijskog proračuna trošit će se racionalno i transparentno, vodit ću brigu o potrebama u školstvu, zdravstvenoj i socijalnoj zaštiti, kulturi, tehničkoj kulturi i amaterskom sportu. Županija će pomagati slabije razvijenim općinama u izgradnji lokalnih cesta, električne i vodovodne mreže. Poljoprivrednicima ćemo pomoći da se organiziraju radi lakše prodaje njihovih proizvoda na lokalnom i vanjskom tržištu. Maksimalno ćemo iskoristiti zemljopisni položaj i skorašnje priključenje Europskoj uniji. Poštovane građanke i građani Varaždinske županije, radnici, umirovljenici, nezaposleni, svi zajedno imamo pravo živjeti bolje i možemo živjeti bolje. Zato izađite na izbore i dajte svoj glas Hrvatskim laboristima, stranci rada i meni kao kandidatu za župana Varaždinske županije.